Hrvatska. Moja domovina. Moja domovina. Ima snagu zlatnog žita. Ima oči koje mora. Gospođo Pusić, dobro vam dan i dobro nam došli. Evo na samom početku moram vas pitati zašto ste se vi odlučili kandidirati za predsjednicu Hrvatske? Dobar dan. Odlučila sam se zato što je pred nama razdoblje u kojoj će trebati znati Hrvatsku pozicionirati u novom okruženju koje se zove Europska unija. To je tip znanja koje imam, tip iskustva, to su i vještine koje ja znam što se tiče i jezika i poznavanje institucija i ljudi i modela odlučivanja u tim institucijama. Što mislite o našem bivšem premijeru? Pa mislim da je napravio nešto što je nepoznato u političkoj povijesti. Ne znam ni jedan primjer da je netko u sredini mandata otišao i rekao za mene, i to usred krize još dodatno, i rekao za mene trenutak za novi početak, nemam drugo obrazloženje i otišao. To mislim da je nedopustivo i da je krajnje neodgovorno. Mislite li da je sudjelovao u kojim aferama? Tipa HAC, pa, Podravka? To će se otkriti vjerojatno relativno brzo. No što vi mislite, da li je imao prste u medu? Pa da je nešto od toga znao i da je imao negdje neke prste, ja mislim da je jako vjerojatno. Ja, na primjer, mislim da je, ali to nije, mi možemo nagađati. Mislite li vi da zapravo Europska unija stalno izmišlja neke razloge kako nas ne bi primila u članstvo? Da, mislim. Jer je prvo je bilo, ako da, je generale izručimo, pa sada su već topnički dnevnici. Mislim da Europska unija o nama razmišlja puno manje nego što se mi to zamišljamo. Mnoge druge stvari utječu na tijek pristupanja pojedinih zemalja. Svako naravno prati svoju situaciju i o njoj najviše zna. Hoćemo li mi ući sa Bosnom, Srbijom? Nećemo, ući ćemo sami, eventualno sa Islandom. Šta ti dajem? Šta ti dajem? Da ti dam nešto? Da. A nemam tašku, vidiš da nemam, ovi tu dečki me nešto tu pitaju, pa ti nemam sad ništa dati jer nemam tašku. Mislite li da hrvatski predsjednik ima ipak premale ovlasti? Mnogi kandidati sad obećavaju neke stvari koje zapravo niti nisu njihovim ovlastima. Istina je, to je vjerojatno zato što osjećaju da, pogotovo u kriznim vremenima, ljudi očekuju, ako za nekog se odlučuju da li će glasati ili ne, očekuju da riješi sve njihove probleme i onda oni automatski krenu i u gospodarstvo i u obrazovanje. Ako uđete u drugi krug, koga očekujete kao konkurenta? Teško mi je reći u ovom trenutku jer je zaista neizvjesnija situacija nego ikad prije. Ljudi mijenjaju stav, odnosno formiraju stav ovisno o onome kakav dojam dobiju u medijima, šta se događa. Većina prikazivanja u medijima, naročito sučeljavanja, je sad. Dakle, u ovih zadnjih 2-3 tjedna prije izbora. Tu očita mogućnost su Nada Vidošević, Ivo Josipović, Milan Bandić, ja smo neka 4 kandidata. Mislite li da su Hrvati ipak prekonzervativan narod da bi odabrali ženu za predsjednika? Pa mi jesmo relativno tradicionalno društvo, ali to nije imalo, kad gledate druge zemlje na svijetu, nije imalo toliko utjecaja kad se radilo o čelnoj funkciji, bilo premijerke ili predsjednice. Dakle, neke države koje su bitno konzervativnije od nas su odabirale, pogotovo u teškim vremenima, u kriznim vremenima, su se odlučivali za ženu. Evo na kraju našeg razgovora, koja je vaša poruka koju ćete uputiti biračima? Poruka je prvo, birajte, izađite na izbore i birajte u skladu sa svojim uvjerenjima i svojim svjetonazorom. To je velika privilegija da se može izabrati. I drugo, sjetite se da nakon predsjedničkih izbora predsjednik je jedna konkretna osoba, ne politička stranka, ne grupa ljudi, nego jedna žena
ili jedan muškarac. Izaberite. Gospođo Pusić, hvala lijepa što ste bili moja gošća. Puno sreće na predsjedničkim izborima. Vi se to bojite bolesti ili o čemu je riječ? Ne, to je reklama, to je moj slogan Ustani, a to znači da je stvarno vrijeme da ustanemo svi skupa, svi građani Hrvatske. Cijelo biračko tijelo treba ustati i normalno razmisliti jako dobro i moramo usmjeriti vođenje ove države u pravom smjeru. Jer ovo što je sada rađeno nije u redu i prijeti nam jedna velika opasnost nastavka življenja na ovim područjima.